Kako naučiti njemački? U ovoj seriji, ili kako se na YouTube kaže playlisti, njemački za početnike, ćemo početi od samog početka, ići ćemo korak po korak nadalje. U sljedećem videu ćemo krenuti sa njemačkom abecedom i izgovorom. Svakoga tko počinje učiti strani jezik zanima kako ga brzo može svladati. U ljudskoj je prirodi da smo nestrpljivi i na početku želimo biti već na cilju. Pravilo kaže da treba otprilike 400 sati učenja jezika da bi se postao stručan. Ta se brojka drastično povećava kod jezika koji se smatraju kompliciranijima. A to su jezici kod kojih se treba usvojiti nova abeceda, jezično pismo, drugačiji glasovi i sl. Učite li sat dnevno, bit će vam potrebno nešto više od godinu dana da ovladate jezikom. 2 sata dnevno i to se vrijeme smanjuje već na 6 mjeseci. 3 do 5 sati dnevno i tamo ste negdje za 3 mjeseca. 10 sati dnevno? Znam da postoje tako intenzivni tečajevi, no postoji i granica u brzini. Budite si svjesni da vaš mozak treba vremena da upije i preradi sve nove informacije. Također je veća vjerovatnost da se brže zaborave informacije koje su unešene u velikoj količini i u kratko vrijeme, nego one koje su se slagale tijekom dužeg vremenskog razdoblja. Kako naučiti strani jezik besplatno i koji je najbolji način da naučite novi jezik brzo? Vježbajte svaki dan. Odvojite bar 30 minuta dnevno ili 4 sata jednom tjedno. Ako želite zapamtiti nešto što bi se moglo ponoviti često, to stalno ponavljajte. Usavršite se. Ako želite brzo postići tečnost u kratkom vremenu, trebali bi se usavršiti u novom jeziku. Postoji mnogo načina kako to učiniti. Kombinirajte tehnike. Čitajte njemačke novine, časopise, knjige. Iako na početku još ništa ne razumijete, posjetite njemačke web stranice. Gledajte njemačke filmove ili vijesti ili neke serije. Slušajte glazbu njemačku ili neki njemački web radio. Ako, na primjer, čistite kuću, upalite neki njemački web radio i slušajte uz čišćenje. Tako ćete usput pokupiti puno informacija, čuti izgovor i naučiti bez da morate ulagati puno vremena. Učlanite se u grupe za učenje njemačkog jezika, na primjer na Facebooku, ili nađite neki njemački chat i pokušajte se dopisivati sa Njemcima. Ili, na primjer, promijenite jezik u postavkama mobitela ili kompjutera. To su sve besplatni načini gdje se može pokupiti dosta riječi i dosta toga naučiti. Zabavite se. Najbolje učenje je kada idete učiti sa ciljem da se zabavite. Dakle, uvijek treba odabrati najzanimljiviju metodu. Učenje iz priručnika nije super učinkovito. Učite od interaktivnih tečajeva, na primjer, igrajte jezične igre, jer one čine učenje zabavnim. Ako imate neku omiljenu igru na mobitelu, tabletu ili kompjuteru, pokušajte i kod te igre promijeniti jezik na njemački. Vidjet ćete da ćete s vremenom na taj način jako jednostavno naučiti. Koncentrirajte se na najkorisnije. Naučite najčešće riječi i fraze. Ako želite naučiti novi jezik brzo, te ga graditi na jakim temeljima, morate naučiti barem 1500 najčešćih riječi. To će vam omogućiti da razumijete većinu tekstova i dijaloga. Sigurno ste se i vi barem jednom našli u situaciji da ste učili za ispit, a da vam gradivo nikakvo nije htjelo ući u glavu. Dobro bi bilo naučiti par strategija za uspješno učenje. Jedna strategija bi mogla biti da grupirate vokabular u kategorije. Na primjer, kategorija das Haus, kuća. Uz tu kategoriju naučite die Tür, vrata, das Fenster, prozor
i die Küche, kuhinja. Ako učite u kategorijama, bit će vam puno lakše spojiti riječi. Na primjer, u budućem ćete spojiti sa kućom uvijek i vrata, i prozor, i kuhinju. Tako ćete se puno lakše sjetiti. Druga strategija bi mogla biti elaborirano kodiranje. Šta je to? Uzmimo riječ hungrig. Hungrig znači gladan, gladna. Mi si sad ne možemo zapamtiti tu riječ hungrig. Šta bi nam moglo pomoći da ju zapamtimo? Izmislit ćemo neku priču ili neku rečenicu koja će nas u budućem podsjetiti na tu riječ. Na primjer, hungrig. U hungrig ima h, u, n, g, r, i, g. Sad ćemo napraviti iz svakog slova jednu riječ da na kraju dobijemo jednu rečenicu koja nas podsjeća na tu riječ. Na primjer, hranu u njihove gladne ruke i grlo. Tako ćemo si puno lakše zapamtiti riječ hungrig. Ili, još jedna strategija, zamislite si uvijek slike. Na primjer, die Bank je u njemačkom banka. Naravno, kad čujemo die Bank, odmah će nas podsjetiti na banku. Ali, u njemačkom je die Bank isto i klupa. Ok, zamislimo si sad sliku u glavi od recimo, na primjer, Zagrebačke banke i pred Zagrebačkom bankom je jedna klupa. Svaki put kad se sad sjetimo riječi banka, sjetit ćemo se automatski i te slike sa klupom. Uglavnom, kod bilo koje riječi koju si ne možete zapamtiti, pokušajte si uvijek stvoriti neku sliku u glavi. Naš mozak se puno lakše sjeća slika nego riječi. To će vam jako pomoći u učenju. Uvijek, ako je nešto komplicirano, ako vam neće da ide u glavu, ili si izmislite neku priču oko te riječi, ili neku situaciju, kao da ju vidite pred sobom, tu situaciju, zamislite si ju, ili neku sliku. Uvijek ćete onda u budućem asocirati tu riječ sa tom slikom. Sjetit ćete se te slike i automatski ćete se sjetiti te riječi. Toliko za danas. U sljedećem videu ćemo pričati o njemačkoj abecedi i o izgovoru. Do uskoro!